Dame i gospodo, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videoklipu predstavit ću vam Parkside mikrometar. Radi se o mikrometru, znači za vanjsko mjerenje, veličine od 0 do 25 mm. Pa ajmo malo i o samom mikrometru. Znači, mikrometar je koštao nekih otprilike 8 eura, što je znači smiješna cijena za ovako jedan proizvod. Znači, u pitanju je vjerojatno kineska magija, najjača magija na svijetu, najjača ekonomska magija na svijetu. Pa ajmo malo o samome mikrometru, znači koji su njegovi osnovni dijelovi. Ovdje imamo znači jedan i drugi nakovanj, imamo kočnicu, imamo podjelu u milimetre i u stotinjke milimetra, imamo čegrtaljku, ovo je znači bubanj skala koja se rotira. Pa ajmo znači malo o tome kako se ovaj mikrometar i koristi. Samo neka ga malo odvrnemo. Tako. Op. Evo malo ćemo i zoomirati. Tako. Znači, ova ovdje gornja skala je milimetarska skala. Svaka crtica je 1 milimetar. Ovo ovdje doli je polovica, znači od milimetra. Ovo ovdje je znači precizna bubanjska skala, svaka podjela je 1/100 milimetra. Pa ajmo znači izmjeriti SKF-ovu osovinu. Ovo se radi se inače o osovini za 3D printere koja je precizno brušena. Znači, stavimo mikrometar na sredinu. Samo malo ovdje nezgodno kroz kameru. I kao što znači vidite, ovo je 12, znači točka 0,0. Malo znači u plus. Znači ovo je znači 12.0. Ovaj mikrometar je znači koristi se za stvari kad trebate veću preciznost od pomičnog mjerila. Kvaliteta je solidna, vrijeme će naravno pokazati kako će izdržati, jer vrijeme je najbolji test koji postoji. Sa mikrometrom dobijete i ključ, znači za podešavanje, iz toga dobijete naravno upute. Za znači 8 eura stvarno solidan alat, nije loše. Pa eto, toliko o Parkside ovom mikrometru za danas. Hvala što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste nešto i naučili. Definitivno preporučam ovaj mikrometar. Do idućeg klipa, doviđenja.